Da li si nekad uopće mislio što to znači umrijeti? I gdje to nestaje čovjek? Što ga to zauvijek ište? Nemoj nikad ići na groblja, ništa nećeš razumjeti. Groblja su najcrnji vašar i ružan teatar. Evo što će to biti. 1000 šarenih riba lepršat će mi kroz oko. I zemlja će me skriti, i korov će me skriti. A ja ću za to vrijeme letjeti visoko, visoko. Zar misliš da moja ruka, koljeno ili glava mogu da budu korijen breze ili trava? Da neka šarena strepnja, neki ludskosti strah mogu sutra da budu tišina, tama i prah. Znaš, ja sam odnekud sa zvijezda, sam svjetlosti stvoren. Ništa se u meni neće izmijeniti, niti skratiti. Samo ću jednom, tako slučajno jutra, mom nekom dalekom suncu zlatnih se očiju vratiti. Jer zato sam sasvim živio. I to sam najbolje znao. Ako ti jave, umro sam, ne vjeruj. Ja to ne umijem. Ljubav je jedini zrak koji sam disao. I osmijeh jedini jezik koji na svijetu razumijem.